Posebno upozorenje ovih dana uputile su hitne službe, a posebnim obavještenjem za javnost obratila se i Hrvatska vatrogasna zajednica. Temperature ovih dana dostižu 40 stupnjeva, a tako bi moglo biti i idućih čak 10 dana. S nama u studiju Novog dana Slavko Tucaković, glavni hrvatski vatrogasni zapovjednik. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan i vama i hvala na pozivu. Dakle, jedan veliki pozdrav sve vatrogaskinje i vatrogasce koji su i ovog trenutka na terenu diljem Lijepe naše. Dakle, pozdrav svim onim dobrim ljudima koji brinu o sigurnosti naših građana i svih turista u Republici Hrvatskoj. Ovih ste dana uputili jedno posebno priopćenje javnosti. Što ste posebno htjeli naglasiti? Evo, s obzirom da ovih dana i najavljeni su i stigle su nam zapravo ove velike vrućine koje su sigurno opasne mogu biti i po život i po zdravlje vrlo opasne. Dakle, mi smo uputili jedno upozorenje svim građanima, kao recimo vidimo i druge službe daju mnoga upozorenja, međutim, s obzirom da se ovdje radi već i o glavnom naporu protupožarne sezone, da se radi o velikim vrućinama, da se radi o velikoj količini gorive materije koja je narasla. Bilo je kiše pa je došlo do i velike takve količine materije koja može gorjeti, brzo se zapaliti, a vidjeli smo unatrag nekakvih 15 dana kako to izgleda i na Braču i na Hvaru. Evo neki dan na Biokovu je udario grom pa smo imali opet jedan požar, sjetimo se Vrpolja preko 400 hektara. Dakle, jedno upozorenje svim građanima, svim turistima da se ponašamo onako odgovorno, da ne palimo vatru na otvoreno. Zabranjeno je sada u vrijeme protupožarne sezone, da zaista posebno ako ima vjetra, da ni u kom slučaju ne ostavljamo nekakav ugljen, ne ostavljamo žar na otvorenome, nego to lijepo zbrinemo i dakle da se ponašamo onako u skladu i da zapravo i preventivno pokosimo travu, dakle ono što možemo učiniti oko svoje kuće i ako požar dođe da nam ne može ugroziti naše objekte. Iz vašeg dugogodišnjeg iskustva što su najveće opasnosti pri ovakvim temperaturama i ovakvom dijelu sezone? Pa prije svega, ja bih rekao, opasnosti vam dolaze i od onih suhih grmljavinskih nevremena. Neki dan na Biokovu je upravo upaljen na nepristupačnom terenu, dakle požar i koji je mogao prerasti u veliki, međutim vrlo brzom reakcijom vatrogasaca i zračnih snaga on je stavljen pod kontrolu. Neodgovorno ponašanje ljudi, dakle paljenje vatre na otvorenome, nezbrinjavanje žara nakon nekakvog roštilja koji je zapravo zabranjen na otvorenome, međutim, evo, ljudi se neodgovorno ponašaju, znači nekakve indicije imamo i za onaj požar na Braču koji se dogodio prije 10 dana, da su našli nekakve kobasice, smo našli da je neko neodgovorno roštiljao. Dakle, sve to skupa mora nam biti jedno upozorenje da od male iskre može doći do velikog požara i katastrofa. Evo, neki dan smo imali onaj požar u blizini kampa, gdje je bilo sve spremno da se gosti evakuiraju, no međutim, evo, zaista, zahvaljujući vatrogascima i zračnim snagama, požar je vrlo brzo stavljen pod kontrolu. Kako je stanje posljednjih dana? Kakvi ste intervencija imali? I jesu li time spriječeni oni veliki požari koji kad zahvate ogromne površine onda izazivaju zaista ogromne snage i potrebu da se sa ogromnim sredstvima gase veliki požari koji se šire ogromnom površinom? Imali smo naravno požara ovih dana koji su bili, evo neki ono što sam govorio, imali smo i na Vranskom jezeru, imali smo na Biokovu, na Hvaru, na Braču, vidjeli smo veliki broj požara koji su spriječeni, dakle, u prvim trenucima. Zahvaljujući, opet ponavljam, brzoj reakciji vatrogasaca, ranom otkrivanju požara, uključujući naše kamere koje su spojene i u županijske vatrogasne operativne centre, u državni vatrogasni operativni centar 193. Pozdravljam i kolege koji danas dežure cijelom operativnom vatrogasnom zapovjedništvu u Divuljama. A imali smo, evo, tijekom samo jučerašnjega dana 3 intervencije, vidimo ovdje u Zagrebu, dakle, restoran Apetit je izgorio, pa smo imali jednu obiteljsku kuću na području Rače u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji i jednu intervenciju sa ozbiljnim ozljedama u Vinkovcima, dakle, gdje je došlo do težeg ozljeđivanja radnika koji je radio, te vatrogasca. I ja bi ovom prilikom zaista iskoristio priliku i pozdravio vatrogasca Franka koji je uslijed eksplozije bio odbačen, pribrao se i odmah išao. Što se točno tamo dogodilo? Dakle, radilo se o radovima na plinskoj mreži, dakle, došlo je do eksplozije, radnik je bio zapaljen, međutim, vatrogasac koji je bio odbačen, pribrao se, pogasio i spasio život čovjeku, izvukao ga vani. Zaista, Franko, hvala ti na ome što radiš. Međutim, naš kolega Franko je dobio opeklina uha i vrata, dakle, u takvom stanju išao još uvijek spasiti. Dakle, to je nešto što vatrogasci svakodnevno rade i zaista mu hvala na ovom velikom pothvatu.
Sad, što bi mi svi mogli zapravo učiniti da vatrogascima bude lakše ove sezone? Jedna od stvari na koje se posebno upozorava ovih dana je i pitanje dronova koji lete. U ovom slučaju kampa se upravo dogodila takva situacija. Zašto je to toliko veliki problem za vatrogasce? Za vatrogasce, dakle, da bi im pomogli našim vatrogascima, moramo se prije svega svi skupa odgovorno ponašati, pripremiti se za ono, ako i do požara dođe, da znamo što učiniti, ali i preventivno djelovati. Dakle, učiniti sve kako bi smanjili mogućnost izbijanja požara. A to znači, ponavljam, pokositi travu, očistiti, ne skupljati na vrpu gorive tvari, ne odlagati benzin ili nešto što je na suncu ili da može doći do ili takve zapaljive tvari da budu izloženi toplini. Dakle, na taj način možemo pomoći vatrogascima. U ovom smislu, kada imamo upotrebu dronova, ja bih nazvao neodgovornim ljudima, neodgovornim osobama, oni ugrožavaju direktno živote u zraku naših pilota kanadera. Naravno, oni će se odmah povući čim primijetimo takve, znači će dojava prijava policiji koja zaista, evo vidio smo ovaj puta jako dobro reagirala i odmah su uklonjeni svi. Dakle, nije tu bio sad jedan dron, nego je bilo ih više koji su smetali, ometali. A što to dalje znači? Kad se maknu kanaderi, maknu se vatrogasci, požar nam se širi, dakle, povećavamo opasnost širenja požara i velike materijalne štete. Naravno da je jedna od najvažnijih stvari stanje u vatrogasnoj zajednici, prije svega motiviranost, plaće i broj vatrogasaca. Uvijek se upozorava na taj problem. Jesu li dijelom ti problemi riješeni i što još ostaje kao najveći izazov? Dakle, govorimo o plaćama vatrogasaca kako profesionalno, tako u dobrovoljnim, mada u dobrovoljnom vatrogastvu mnogi broj vatrogasaca ne dobiva nikakvu nagradu, nego to radi iz ljubavi i s humanog rada. U tom smislu, dakle, mi smo i ove godine zaposlili negdje do 1000 vatrogasaca. Ta brojka, kad govorimo o broju vatrogasaca, je na nivou negdje prošle godine, dakle, nešto malo manje za 6 mjeseci. Koliko nedostaje vatrogasaca? Koliko bi bilo optimalno da smo zapravo dobro? Ako ne bude gorilo, ne treba niko. Ne, međutim, mi moramo se pripremiti kao da će biti najgore. Mi svake godine zapošljavamo do 1000 vatrogasaca u 7 priobalnih vatrogasnih zajednica županija. Prošle godine smo imali 931 zaposlenoga. Ove godine za 6. mjesec je podatak je to 825. Dakle, očekujem i sad povećanje tih sezonskih vatrogasaca. Naravno, uvijek govorimo svi trebalo bi više, naravno, svi smo mi zato trebalo više i ove godine je u proračunu, dakle, 129 eura je povećan taj iznos u odnosu na prošlu godinu. Dakle, kad govorimo o profesionalnim vatrogascima, primjeni i donošenju pravilnika, evo, taj konsenzus je postignut i sindikata i kod potpredsjednika vlade Tome Medveda, bili su udruga gradova, dakle svi smo dali jedan suglasnost na taj dio i ovih bi dana trebali biti oni objavljeni u Narodnim novinama, dakle da se za ona garantira najmanji iznos plaće, dakle koeficijent koji bi trebao biti hibridni kao što ima i državne vatrogasne intervencijske postrojbe 1,54, dakle ali moramo ponoviti da su osnivači javnih postrojbi gradovi i općine i najbolje je kad se tamo napravi kolektivni ugovor, tako da svi onda mogu biti zadovoljni, jer zadovoljan vatrogasac, zadovoljan ja kao glavni zapovjednik, to je ono što daje nam uspjeh i na terenu, dakle da svi zajedno možemo raditi. Dakle, onaj drugi dio koji nama preostaje sada jeste definirati dio vatrogasne, odnosno vatrogasnu mrežu u Republici Hrvatskoj, koja će isto također proizlazi iz zakona o vatrogastvu, dakle to je jedan malo širi spektar, odnosno poslova, međutim tu sam i ja kao glavni vatrogasni zapovjednik odgovorna osoba, već pripremili smo i uredbu i odluku i očekujem dakle u narednom periodu i kod pripreme samoga državnog proračuna za iduću godinu da se i taj dio zatvori, jer što se danas događa? Mi imamo 74 javne vatrogasne postrojbe, imamo gradova i općina koji uopće nemaju javne postrojbe poput Đakova, poput Raba, poput Hvara, poput Donjeg Miholjca, ne znam, niza gradova koji nemaju, koji imaju organizirano dežurstvo, odnosno protupožarnu zaštitu su organizirani na način da imaju profesionalna, odnosno dobrovoljna vatrogasna društva koja su organizirana, dakle, na profesionalnoj bazi. Dakle, hoću reći da, evo, to je jedan dio još koji nam sada ostaje, koji trebamo urediti da bi se u odnosu na prošlo razdoblje, dakle, s obzirom da su i novi izazovi, novo je vrijeme, dakle, nove sposobnosti koje razvijamo, dakle, nije više vatrogastvo samo gašenje požara, nego to je niz i drugih intervencija. Ili ako se vratimo na statistiku, dakle, samo ove godine smo imali preko 14.135 vatrogasnih intervencija na području Republike Hrvatske. Od toga je 65%
onih drugih koji nisu požar. Dakle, samo je 35% požarnih intervencija, dakle 5100 požarnih intervencija, a ovo su drugo bile sve one intervencije, da li se radi o poplavama, da li se radi o olujnim nevremenima, da li se radi o uklanjanju drveća, znači sve ono što vatrogasci rade da omogući život svojih građana na području na kojima djeluju. Kad govorimo o vama i o izazovu, što vam je najveći izazov u poslu? Pretpostavljam prvo briga za vatrogasce kad su na požarištu i bore se sa požarom. Što je za vas osobno najveće? Za mene za osobno, evo meni je 13. godina kako sam glavni vatrogasni zapovjednik. Dakle, najveći izazov i ono o čemu moramo najviše voditi brigu jeste sigurnost i vatrogasaca na vatrogasnoj intervenciji, opremljenost, mobilnost, dakle, osposobljavanje koje vršimo, dakle, uz našu državnu vatrogasnu školu i naše vatrogasne zajednice županija, gradova, općina, dakle, imaju te procese u osposobljavanju, dakle, to je nešto što mora biti kontinuirani proces, ali sigurnost vatrogasca pri interveniranju, dakle, ne vrijedi ugroziti svoj život jer ga nećeš moći spasiti drugome. I vidjeli smo puno prilika gdje su naši vatrogasci pokazali svoju hrabrost, međutim, sjetimo se mi kolege u Karlovcu koji je stradao zbog neodgovornog opet ponašanja jer smo našli tamo bombe jer je koja je eksplodirala, ozlijedila vatrogasca. Dakle, opet vraćamo ono da svi zajedno i svako od sebe mora krenuti prije svega da zaštiti sebe samoga, a onda i one koji dođu intervenirati, koji dođu pomoći zapravo vama doma, jer požar ne bira mjesto, eksplozija ne bira mjesto, nepogoda ne bira mjesto gdje će se dogoditi. Vidimo sada ovo u Bošnjacima što se dogodilo. Dakle, moramo biti spremni za sve takve izazove, a da bi to bilo, zaista moramo svi zajednički i slušati nadležne službe, ali i ponašati se, dakle, sukladno uputama. I ovo sada kada govorimo isto o ovome toplinskom udaru, dakle, ne govorimo mi svi zajedno bez veze. Imate uvijek vode sa sobom, budite spremni, gužve su na cestama, vidimo kakve su kolone. Dakle, to je onaj dio o kojem moramo prije svega voditi brigu o sebi da bi mogli uopće pomoći drugome. Druga stvar, ostavljanje djece u autu, ostavljanje, dakle, zapaljivih nekakvih sprejeva, nekakvih koje mogu eksplodirati, boca, dakle, to je sve ono što mi možemo poduzeti i u našem vozilu ili doma, ili ne ostavljati benzin, ne znam, na otvorenome gdje je izložen suncu ili tako dalje, zagrijavanju. Dakle, tu dolazi do normalno ekspanzije, dolazi do i eksplozija, ali može doći i do velikih drugih i životno ugroženih posljedica. Što je savjet, ako uopće postoji savjet kad se dogodi situacija koja prijeti požarom, ako ima nekih uvjeta za gašenje, pozivanje vatrogasaca, što je tu zapravo najvažnije savjet? Dakle, bitnije najprije otkriti, znači da vidimo da se dogodio požar ili eksplozija, da se dogodilo neko zlo, odmah početi pomoći ukoliko smo u mogućnosti, dakle ukoliko nismo u mogućnosti pozvati odmah centar 1, vatrogasce na 193 ili centar 112, dakle da se što prije krene sa akcijom gašenja, spašavanja, dakle da se, to je ono najbitnije, onaj prvi trenutak da se dojavi. Ako se i dogodi prometna nesreća, vatrogasci će doći, ali moraju što prije dobiti dojavu i točnu adresu, odnosno dati podatke o mjestu događaja, što se nalazi. Naravno, ako ima i nekakvih eksplozivnih materija, municije ili nečega, to vatrogascu moramo upozoriti uz prilikom same dojave da se vatrogasci mogu pripremiti na takve situacije. To nije bilo slučaj u Karlovcu i nažalost dogodilo se to što se dogodilo. Dakle, što su po statistikama najčešći uzroci požara kad je riječ o objektima kao što su ovi posljednji u Zagrebu? Što se tiče objekata, dakle, i nadležnost je inspektora zaštite od požara, dakle, takvih ugostiteljskih objekata koji se moraju redovito pregledavati, dakle, sa svih onih protupožarnih aspekata, ali i opreme koje oni moraju imati u takvim objektima, od deka, od vatrogasnih aparata, dakle, od osposobljenosti za početno gašenje požara, te ono sve što moraju ti objekti imati da bi uopće mogli biti stavljeni u funkciju. Dakle, i ukoliko se dogodi opet požar, opet je najbitnije da se odmah pristupi gašenju požara sa onim sredstvima koje imate u takvim objektima koji su nužni za takve objekte. Za kraj, kakva je statistika ove godine uopće, dosadašnjeg dijela godine, usporedbi sa recimo prošlom? Da, evo mogu reći, dakle, usporedba sa prošlom godinom nije baš dobra. Dakle, imamo povećani broj požara za nekakvih 19,7%. Dakle, prošle godine smo imali samo na otvorenom prostoru u istom razdoblju, znači promatranom razdoblju do kraja 6. mjeseca 2401 požar na otvorenom prostoru. Ove godine imamo 2800 nekakvih 67, dakle to je nekakvih 20%, dok je opožarena površina daleko veća, čak 300% ili 302 točnije posto.
Prošle godine smo imali 1887 hektara, ove godine već imamo 7560 hektara koje je opožarene površine. Dakle, ove godine smo imali i onaj veliki požar koji je bio na području Vrpolja u Šibensko-kninskoj županiji koji imao preko 400 hektara opožarene površine. Dakle, vidimo, požara ima, požara će ih biti. Dakle, samo možemo svi skupa, ukoliko rano dojavimo, odgovorno se ponašamo, a naravno mi ćemo poduzeti i mjere naše preventivne koje, evo, od sutra dižemo u zrak jednog air traktora izviđača koji će na dnevnoj bazi izviđati, dakle, po rutama koje mi u vatrogasnom zapovjedništvu kažemo da će se i u suradnji sa nadležnim županijskim zapovjednikom, gdje ćemo pratiti dodatno iz zraka. Besposadne letjelice će se također sada uključiti od 15.7. Ministarstva obrane, koja će također pratiti one kuteve koje nemamo pokrivene kamerama. Dakle, to je nešto što ćemo, a posebno, recimo, zahvala policijskim službenicima i našim kolegama na području i našim županijskim zapovjednicima koji u suradnji, dakle, na dnevnoj bazi će se organizirati i kontrole i obilasci i vatrogasaca i policije na terenu, dakle, na području županije. Dakle, to je ono što ćemo ovih dana od sutra krenuti, obavljati, čisto iz jednog razloga da spriječimo, da rano reagiramo i što prije otkrijemo požar ukoliko se dogodi, ali naravno i neodgovorne počinioce koji mogu biti, dakle, požar može biti naravno iz namjere, iz nehaja, može biti, vidjeli smo puno udara groma koji nije praćen kišom, dakle, što napravi probleme i u tom smislu ćemo mi pokrenuti te sve akcije, odnosno one su već planirane i oni će biti organizirane ovih dana. Ovih dana odlazite u Divulje, u glavni zapovjedni centar. Što će biti zapravo fokus tog rada u Divulju? Pa gledajte, sam rad centra u Divuljama je započeo, odnosno glavnog napora sezone je počeo 11. lipnja kada smo otvorili centar u Divuljama. Ja ću sad kao glavni zapovjednik, s obzirom da očekujemo ovih dana i povećanu aktivnost, biti dolje i direktno zapovjedati iz centra u Divuljama, dakle u suradnji sa predstavnicima Ministarstva obrane, policije, civilne zaštite, svih onih službi koje su nadležne dolje i pratit ćemo i ono što je bitno, možda nismo istaknuli ovdje, da smo mi ove godine još 80 kamera uveli u sustav, dakle od Istarske, Primorsko-goranske, Ličko-senjske, dakle cijelo priobalje sada pokriveno kamerama i po prvi puta imamo kamere ustrojene u Karlovačkoj i Vukovarsko-srijemskoj, dakle pratimo i šume, dakle krenut će se i s tim projektom, pratimo i šume na području kontinentalne Hrvatske, ne samo u priobalju, dakle to je još jedan doprinos novih kamera, ali koje su i sofisticirane, dakle progresivne kamere koje mogu odmah izračunati širenje požara ovisno o meteo uvjetima. A o meteo uvjetima brine naš Državni hidrometeorološki zavod i zaista jedna velika zahvala njima, Hrvatskim šumama, jer na dnevnoj bazi komuniciramo, imamo indekse opasnosti i zapravo možemo nešto predvidjeti, prevenirati, dakle sve što je u našoj moći, ono što ne možemo, dakle vatrogasci će, dakle, temeljem izlazaka na teren i vršiti gašenje požara. Hvala vam na svim ovim važnim korisnim informacijama i naravno svim vatrogascima i vama puno sreće i uspjeha. Hvala i vama i hvala zaista na praćenju i izvještavanju i neka to bude tako, neka bude svi skupa zajedno na dobrobit svih naših građana i sigurnosti turista koji dolaze u Republiku Hrvatsku. Hvala vam što ste bili. Hvala i vama.